Dobro nam došao, druže Tito. Ovakvim transparentima bila je ukrašena čitava Makedonija, dočekujući predsjednika Tita koji je stigao u Skopje. Puštajući u rad prvi agregat hidrocentrale Mavrovo, drug Tito istakao da je ovaj objekt zajednički doprinos svih naroda Jugoslavije koji najbolje ilustrira bratstvo i jedinstvo. Sretan sam što mogu danas na tlu Makedonije, koja je u predratnoj Jugoslaviji bila zapostavljena i u kojoj nikakva pažnja nije bila posvećena dobrobiti naroda, da vidim kako Makedonija s novim elanom i entuzijazmom gradi svoju ljepšu i sretniju budućnost, rekao je maršal Tito govoreći na velikom mitingu u Skopju. Prvi jugoslavenski filmski snimatelj Milton Manaki, koji je svojom kamerom desetljećima bilježio zbivanja na ovom tlu, i ovom je prilikom predano obavljao svoj posao. Ovo veliko slavlje valjalo je zabilježiti za povijest. U nastavku puta, drug Tito u pratnji Lazara Koliševskog, Ljupča Arsova i drugih visokih rukovodilaca Makedonije, posjetio je Kavadarsko vinogorje, veliki vinarski podrum u Tikvešu i beskrajna rižina polja u Bogdancima. Hiljade hektara zemlje oteto je od močvara. Time su stvoreni optimalni uvjeti za razvoj moderne, visokoproduktivne poljoprivredne proizvodnje. U društvu domaćina, predsjednik Tito sa suprugom i članovima pratnje proveo je kraći odmor u ovom divnom makedonskom pejsažu, razgovarajući o perspektivama budućeg razvoja Makedonije. Domaćini su pokazali predsjedniku Titu i dostignuća industrijskog razvoja Makedonije. Poslije posjeta stočarskoj farmi u Ovčem polju, predsjednik Tito je obišao i predionicu pamuka u Štipu, zatim posjetio Tito Veles gdje se upoznao sa radnicima tvornice porculana i svile, u Bitolju je obišao pogone tvornice hladnjaka, a u Prilepu Duhanski institut. Za vrijeme boravka u Makedoniji, Tito je posjetio i Ohrid, gdje je razgledao stare povijesne spomenike i obišao ovaj lijepi grad. Za vrijeme odmora, drug Tito sa suprugom i suradnicima posjetio je i omladinsko strelište, gdje je zajedno sa mladima provjerio preciznost gađanja koji je tako često pokazivao kao lovac. Na kraju ovog posjeta Makedoniji, poslije obilaska mnogih gradova i upoznavanja sa svim onim što je ova naša republika postigla u zajednici sa jugoslavenskim narodima, drug Tito se vratio u Skopje. Na prostranom trgu glavnog grada Makedonije skupilo se oko 100.000 ljudi da vide i čuju predsjednika Tita, koji je govorio o aktualnim pitanjima naše unutrašnje i vanjske politike. Tito se posebno zadržao na pitanjima socijalističkog preobražaja naše zemlje i izgradnji komunalnog sistema, kao i na potrebi razvijanja ravnopravnih odnosa među narodima i državama na principima miroljubive koegzistencije. Posjet predsjednika Tita Makedoniji bio je obilježen kao praznik u svim mjestima republike koja je posjetio.